Moja prva svijest da UNICEF postoji datira, ja mislim, iz nekih ranih 60-ih, kad je moj tata baš jako htio kupiti čestitke za Božić i Novu godinu od UNICEF-a. I jako mi je nekako lijepo bila ta priča mog tate da je važno da svoj djeci na svijetu bude dobro. I ta ideja da neko brine o tome kako je djeci je meni iz tih dječjih cipela bila wow. To vrijeme ja pamtim kao vrijeme u kom je UNICEF nama omogućio da radimo ono za što smo mi imali osjećaj da je užasno važno napraviti u ovoj zemlji, a to je pomoć učiteljima i djeci da se nekako bolje nose s tim ratom i svim tim traumama, ne bili kasnije u život ponijeli čim manje teškoća. Za neke je odlazak u školu prava noćna mora. Napravili smo program i to smo ga napravili, to je onako jako školski. Uključio se velik broj mentora, velik broj škola. Mislim da to pokazuje koliko su škole prepoznale da im je važno dobiti podršku noseći se s problemom vršnjačkog nasilja. Kakav svijet sanjam za djecu? Ja bih voljela da djeca žive u svijetu u kom će ih poštovati. Naprosto zato što su živi. I kad bi svako dijete dobilo to temeljno poštovanje od starta, kad bismo to uspjeli održati, ja mislim da bismo 50 godina od tog trenutka svi živjeli u puno boljem i mirnijem i sretnijem svijetu.